Zaključci. Pod 1. Skupština HND-a smatra da je opća medijska situacija u Hrvatskoj na najnižim razinama u posljednjih 10 prosvjede u zaštitu ustavnog prava na informiranje. Može tu stati pa reći slažem. 2. Jedan ćemo glasiti. Posebno razmatrajući situaciju na HRT-u, Skupština HND-a ocjenjuje da je sadašnje stanje kaotičnosti i neprofesionalnosti izazvano radom čelništva na HTV-u dostiglo toliku razinu da dolazi u pitanje rad HTV-a kao javne televizije. Stoga Skupština HND-a traži da Vijeće HRT-a preispita daljnju podobnost ljudi HTV-a za obavljanje svojih funkcija. 3. Skupština HND-a smatra da se kroz proces takozvanog restrukturiranja Večernjeg lista krše egzistencijalna, radna i profesionalna prava novinara toga lista. 4. Skupština HND-a osuđuje kažnjavanje djelatnika medijskih kuća koje upozoravaju na probleme u kućama. HND smatra nedopustivim što vlasnici medija ignoriraju zakonsku obvezu donošenja statuta u svojim medijima. Skupština HND-a traži od Ministarstva kulture da u izmjenama Zakona o medijima predvidi sankcije za one vlasnike koji ne poštuju obvezu donošenja statuta. 5. HND izričito inzistira na poštovanju do sada sklopljenih pojedinačnih kolektivnih ugovora te na donošenju nacionalnog kolektivnog ugovora u što kraćem roku. U protivnom, sindikat i HND organizirat će prosvjedne aktivnosti što uključuje i štrajk. Pod 6. Skupština HND-a ocjenjuje nezadovoljavajućom dosadašnju aktivnost članova HND-a u upravama ili nadzornim odborima medija u zaštiti integriteta, interesa i prava članova HND-a. 7. HND smatra neodrživim što još uvijek nije osnovano tripartitno vijeće za medije. Jednako smatra da se više ne može tolerirati netransparentan rad Vijeća za elektronske medije, te da je javnost uskraćena za informaciju o tome poštuju li koncesionari programske obveze. 8. Arhiva Vjesnika javno je dobro, pa stoga Skupština HND-a poziva Ministarstvo kulture da novinarima i javnosti omogući uredan i besplatan pristup u korištenju te arhive. 9. Skupština HND-a zadužuje Izvršni odbor HND-a da na Dan ljudskih prava 10. prosinca organizira prosvjedni skup novinara ispred Novinarskog doma u Zagrebu kojim bi se ukazalo na sadašnje neodrživo medijsko stanje u Hrvatskoj. I pod 10. Skupština HND-a donijela je zaključak da se sva dokumentacija vezana uz aktivnosti financijskog poslovanja i djelatnike IC-a predaju Državnom odvjetništvu. Skupština HND-a također poziva Državno odvjetništvo da utvrdi ima li u tim dokumentima elemenata kaznenoga djela, a ako ima da postupi prema službenoj dužnosti. Dakle, u formi 10 Božjih zapovjedi, ako imate... Da se pozove, hoće u nastavku toga, da se poziva profesora da vrati novce. Toga mogu da telefon pozvati. Koga? Malovića? Imenujemo. Ali zna se ko je vodio i sve i ko je... Ne zna javno, izglasali smo A je? Ja se ispričavam, ali da smo bili. Aha, dobro, znači da se sva dokumentacija vezana uz aktivnosti financijskog poslovanja i djelatnike IC-a predaju Državnom odvjetništvu. Skupština također poziva... Ne, poziva Državno odvjetništvo da utvrdi... To sve ostaje. Ovo ostaje. Sad dođe novi stavak koji kaže Skupština HND poziva profesora doktora Stjepana Malovića. Pa zna se ko je bio na čelu IC-a, zna se što je imao i ko je imao ulogu.